Cijenjeni gledatelji televizije Zapad, srdačan vam pozdrav u nedjeljnoj poruci vjernicima. Slavimo 33. nedjelju kroz godinu. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: u one dane, nakon velike nevolje, sunce će pomrčati i mjesec neće više svjetljeti, a zvijezde će s neba padati i sile će se nebeske poljuljati. Tada će ugledati Sina Čovječjega gdje dolazi na oblacima s velikom moći i slavom. I razaslaće anđele i sabrati svoje izabranike s četiri vjetra, s kraja zemlje do nakraj neba. A od smokve se naučite prispodobi. Kad je grana već omekša i lišće potjera, znate, ljeto je blizu. Tako i vi kad vidite da se to zbiva, znajte, blizu je, na vratima. Zaista kažem vam, ne neće uminuti naraštaj ovaj dok se sve to ne zbude. Nebo će i zemlja uminuti, ali riječi moje ne, neće uminuti. A onom danu i času nitko ne zna, pa ni anđeli na nebu, ni Sin, nego samo Otac. Očito, dragi gledatelji, postoje lažni svjedoci, postoje krivi proroci, postoje oni koji netočno tumače znakove vremena. To su sve ostale voćke, to su ostala stabla, za razliku od smokve. Jedino smokva kad potjera, jedino smokva kad propupa, jedino kad ona provre životom, nedvosmisleno se zna da je ljeto blizu. Druga stabla mogu biti pokazatelji dolaska ljeta, ali to i ne moraju biti. I ljeto, vrijeme kada plodovi stasaju, vrijeme kada oni zriju, vrijeme u kojem mi živimo. To je vrijeme kad je Gospodin darovao svoga duha, to je vrijeme kad je Gospodin darovao samoga sebe nama za hranu i piće, vrijeme u kojemu smo mi pozvani, poput smokve, onda donijeti rod za jesen života. Jer blizu je, na vratima, ne bilo tko, već sam Gospodin. I to ne Gospodin koji kazuje priču strave i užasa, već Gospodin koji opominje da smo pozvani biti budni, da smo pozvani ozbiljno i uvjereno živjeti našu vjeru. Vjeru koja nije hobi za slobodno vrijeme, koje nikako da dođe, vjeru koja nije šećer u prahu na fritulama našeg života, vjeru koja nije magijsko držanje Boga u šaci, već vjeru koja je oslanjanje na Boga i povjerenje Bogu. Dolazak Gospodina Isusa u slavi, njegovo konačno objavljenje, očitovanje svima, ono što je poznato kao paruzija, nije jeziv, već radostan događaj za čitav novi Izrael, za čitavu crkvu Božju. Prva naša braća u vjeri, prije gotovo 2000 godina, radosno su kliktali Gospodinu, njemu raspetom i uskrslom, zazivajući mu dolazak: dođi Gospodine, odnosno Maranata. U tjednu pred nama ne zaboravimo, dragi gledatelji, da idemo njemu u susret i da on dolazi nama u susret. Pripremimo se za njegov pogled, za susret s njime i pomozimo drugima da se i oni pripreme. A to ćemo najbolje učiniti ako poput smokve ispravno pokazujemo koje je vrijeme. Koje je vrijeme za rad, koje je vrijeme za mir, koje je vrijeme za zajedništvo, koje je vrijeme za svetu samoću. Srdačan vam pozdrav i Božji blagoslov. Hvaljeni Isus i Marija.